Dobar dan svima i dobrodošli u još jedan ovaj put astakološki školski sat. A ja u studiju pozdravljam učenike osnovne škole Vladimira Nazora u Zagrebu koji će nam odmah reći što misle što su to astakolozi. Prva je Lucija. Astakolozi to su znanstvenici koji se bave proučavanjem i liječenjem astme. Nije. Ivana? To je znanost koja se bavi proučavanjem rakova. Probat ćemo sa timom koji su rakovi, a ne račice. Kruno, što su astakolozi? Astakologija je podvrsta astrologije, a astakolozi izračunavaju masu zvijezda. Mislim da nije čak niti to. Lobel? Onda su astakolozi ljudi koji proučavaju ostatke Azteka. Mislim da nije ni to. S nama u studiju jedna biologinja, točnije astakologinja Ivana Šarić. Ivana, što su astakolozi? Pa astakolozi su biolozi koji se bave... A ne, neću još reći. Nećemo još to reći jer će nam sve to reći Andreja i Sandra koja se nalaze na Sljemenu, pored Zagreba. Pozdrav svima u studiju. Ja sam Andreja, ovo je Sandra. Mi smo zoolozi, područje našeg istraživanja je astakologija, dakle znanost koja se bavi istraživanjem slatkovodnih rakova, prema tome nas dvije smo astakolozi. Nalazimo se na potoku Bliznec, na južnim obroncima Medvednice. Jučer smo postavili vrše za lov rakova i danas ćemo pogledati da li se nešto ulovilo. Evo, da vam pokažemo vrše. Znači, ovo je vrša u kojoj rakove lovimo u potoku. Znači, sastavljena je od plastičnih boca kojima su grla odrezana i na njihovim rubovima je zapravo samo stavljena mrežica za komarce u obliku ljevkastog ulaza. Rak onda kroz ovaj ulaz uđe u vršu zato što se u vrši nalazi obično nekakav mamac. Kao mamac postavljamo najčešće hrenovke, jer evo, rakovi vole hrenovke, ali možemo i neke druge mamce stavljati poput nekakvih ribica, komadića mesa, jer to im najbolje miriši. Također, obično tražimo dijelove vodotoka koji imaju nekakvu vegetaciju, neke biljke oko sebe ili ako postoji ovako neki komad debla ili korijena u samom vodotoku. I također tražimo mjesta koja su zasjenjenija, što u ovom slučaju nije problem jer se nalazimo u šumi. Rakovi su inače aktivni noću, tako da ove vrše ostavljamo u vodi preko noći. Međutim, možemo ih tražiti i po danu, ali ne sa vršama, nego onda ručno pretražujemo vodotok, tako da okrećemo kamenje koje se nalazi u potoku, jer se rakovi vrlo često skrivaju ispod kamenja ili u rupama koje iskopaju u samoj obali potoka. Evo, s obzirom da u ovoj vrši nismo ništa uhvatili, idemo pogledati sljedeću. Evo ga. Evo, ovdje imamo raka. Evo, sad ćemo ga izvaditi i probat ćemo odrediti vrstu. Rak se inače prima ovako iza klješta da vas ne bi uštipnuo sa klještima. I riječ je o potočnom raku ili raku kamenjaru. I zapravo dolazi u nekakvim vodotocima, najčešće potocima, na većim nadmorskim visinama kao što je Sljeme, odnosno Medvednica. Ova je vrsta zaštićena i to na međunarodnoj razini i na nacionalnoj razini. Tako da nju ne smijete dirati niti uznemiravati, osim ako za to imate posebnu dozvolu kao što je mi imamo. Rakove koje smo ulovili smo smjestili u kantu. Sad ćemo jednog izvaditi van kako bi malo pomnije promotrili njegovu vanjsku građu tijela. Kad vadimo rakove iz kante, vrlo je važno kako ćemo ga uhvatiti. Rakovi se hvataju tako da im uhvatimo klješta jer bi nas klještima mogli ozlijediti. Evo, pogledat ćemo prvo oblik tijela. Tijelo raka je podijeljeno na 3 dijela, na glavu i prsa koji su objedinjeni u glavopršnjak i na zadak. Na prsima, odnosno na glavi, nalaze se dobro vidljiva ticala koja predstavljaju kemijsko osjetilo pomoću kojih rak traži hranu i snalazi se u okolišu. Tu su i složene
stapkaste oči, nalik očima kukca pomoću kojih rak mozaično gleda, dok se na prsima nalazi 5 pari nogu. Prvi par preobražen je klješta koji služi za obranu i traženje plijena, a sljedeće 4 pari su noge za hodanje. Sa trbušne strane zatka nalaze se noge za plivanje. Rak hoda unaprijed, ali pliva unatrag, u tome pomaže i repna peraja. Tijelo raka prekriveno je tvrdim oklopom. Oklop je građen od hitina kao i u kukaca, međutim je u rakova taj hitin učvrsnut vapnencem. Zbog tog tvrdog oklopa rakovi ne mogu kontinuirano rast, nego se periodično presplače. Tijekom ljeta i ženke i mužjaci mijenjaju svoj oklop i odbacuju ga da bi ispod njega stvorili veći novi oklop. Znači, rakovi su ključna vrsta u slatkovodnim ekosustavima zbog toga što su poprilično veliki beskralježnjaci. Dakle, oni su jedna od najvećih vrsta beskralježnjaka u vodotocima. Također, oni su omnivori, što znači da se hrane i biljkama i životinjama. S tim u vezi su predatori na neke sitnije životinjice koje se nalaze u ovom potoku, ali isto tako neke krupnije životinje jedu rakove, dakle rakovi su plijen nekim vrstama riba, ali recimo i vidrama ili nekakvim pticama grabežljivicama. Također, rakovi su dosta i agresivni, tako da se oni bore za najbolji teritorij u samom potoku i ukopavaju se u obale. Ako ih ima jako puno, svojim ukopavanjem u obale oni mogu zapravo narušiti stabilnost tih obala. Rakove ćemo vratiti u potok na isto mjesto gdje smo ih i ulovili. Sada ste naučili nešto o potočnim rakovima, koji je naša domaća i zaštićena vrsta, a krenut ćemo prema rijeci Korani gdje ćete čuti sasvim jednu drugu priču. Andreja i Sandra su nestale, a mi smo se ponovno stvorili u studiju. Dakle, naše učenike podijelili smo u 2 skupine, račice i rakove. Slijedi prva igra, a vaš je zadatak upisati na pločice što je astakologu potrebno za istraživanje. Možete upotrijebiti znanja koja ste stekli u prilogu koji smo upravo sada vidjeli. Krenite. Ivana, zašto su tebi rakovi zanimljivi i zašto je astakologija kao dio biologije zanimljiva? Pa meni su rakovi zanimljivi iz niza razloga. Oni su najveći slatkovodni beskralježnjaci, jako su bitna vrsta u ekosustavu u kojem žive jer ga održavaju u ravnoteži. A isto tako njihovo ponašanje je jako zanimljivo. Pa tako imamo vrste koje su ratoborne i agresivne, a s druge strane imamo vrste koje su mirotvorci. Ali eto, nadam se da će nakon današnje emisije rakovi biti zanimljivi svima. Podijelili smo naše timove u rakove i račice. Hoćemo li nešto uvodno reći? Postoji li neka razlika između rakova i račica? Pa postoje razlike u spolu. Rakovi znači imaju dodatne nastavke, začane noge, a račice nemaju. Dobro, a tko bi trebao bolje odgovarati na pitanja, rakovi ili račice? Račice. Račice, nekako dobro. navijam za ženski ja dio. ipak nekako za rakove. Vrijeme je gotovo. Možete dignuti svoje pločice i pokazati što ste napisali i pročitati nam. Evo, račice imaju prednost, pa izgovorite. Kanta, čizme, vrša i hrana, na primjer hrenovke. Dobro, idemo na rakove, pa ćemo prokomentirati. Znači, mamac, klopke, mrežica, vrša, čizme, kantica, dinamit i kompas. Ivana? Evo, Pravorijek. račice su točno odgovorile. Dakle, za istraživanja su nam potrebne gumene čizme, zbog toga što kada hvatamo rakove ulazimo u vodotokove, a također u rijekama i potocima mjerimo temperaturu i brzinu strujanja voda, pa nam je potrebna dobra obuća. Isto tako, naravno, potrebne su nam i klopke za rakove, manja vrša koja se koristi u potocima i veća vrša koja se znači koristi u većim rijekama i jezerima. Što možemo ovu vršu još uhvatiti osim rakova? Može li se nešto drugo Pa uhvatiti? zna se Nogometna neka... lopta, na primjer, ili cipela? Ne, ipak neka ribica samo zaluta Dobro. unutra, no to je rijetko. I naravno treba nam mamac s kojim hvatamo rakove, to su ribe i hrenovke i to što su starije, to bolje, to su one ukusnije rakovima. Je li netko od vas napisao dinamit možda? A mi smo napisali. Dobro, hoćemo prokomentirati za što služi dinamit. Pa dinamit zapravo ne bi trebao služiti zaloviti niti jedne životinje, pa tako ni rakove. Dakle, eto, to je nažalost krivi odgovor.
A isto nam treba i kanta da rakove u nju smjestimo. I kako ćemo nakon prve igre reći tko je bio više u pravu ili su bili podjednaki? Pa ipak račice imaju malu prednost. Još ćemo malo to provjeriti kasnije. Vi se pripremite za sljedeću igru, a to su točne i netočne tvrdnje. Ja ću vam čitati tvrdnje, a dok ja čitam vi se odlučite, dakle, jesu li točne ili netočne. Prva, rakovi dišu plućima. Zaokružite ono što je točno ili netočno. Zatim druga, rakovi su kanibali. Treća, rakovi plivaju prema naprijed. I četvrta, rakovi su aktivni danju. Imate još 3, 2, 1 i cap račijim klještima. Možete pokazati. Sada rakovi imaju prednost. Dakle, tvrdnja prva, rakovi dišu plućima. Što ste zaokružili? Netočno. Tvrdnja druga, rakovi su kanibali. Što ste za... Točno. Dobro, idemo odmah na sljedeće dvije tvrdnje kod vas. Rakovi plivaju prema naprijed. Od sve što piše. Netočno. Dobro, i rakovi su aktivni danju. To je točno. I sad ćemo sve prokomentirati, a vi pratite vaše točne i netočne odgovore. Vraćamo se na prvu. Rakovi dišu plućima. Dakle, to je netočno. Rakovi nemaju pluća. Rakovi, slično kao i ribe, imaju škrge koje se nalaze ispod njihovog oklopa na prsnom dijelu. Ali za razliku od riba, rakovi mogu određeno vrijeme provesti na kopnu, ali bitno da je taj okoliš i dalje vlažan. Dakle, od par sati do par dana oni mogu živjeti izvan vode. Dobro, brojite svoje točne i netočne odgovore. Sljedeća je tvrdnja bila rakovi su kanibali. Dakle, to je točno. Rakovi se hrane zaista svime, pa i jedni drugima. I ako ste ikad čuli za izraz da su se djeca razbježala kao rakova djeca, to je u potpunosti točno. Jer majke, nakon što se mladi rakovi izlegnu, ih pokušavaju pojesti i onda mladi rakovi trebaju glavom bez obzira pobjeći od majke. Dobro, zanimljiva kombinacija odnosa roditelja i djece. Rakovi plivaju prema naprijed. To je netočno. Rakovi hodaju prema naprijed, a plivaju prema nazad i na taj način bježe od predatora. I rakovi su aktivni danju. To je netočno. Rakovi su noću aktivne životinje. Preko dana se oni skrivaju u skrovištima, bilo ispod kamenja, ispod korenja drveća i tako dalje, a preko noći izlaze i traže hranu. Lobel, koliko rakovi kao tim imaju točnih rješenja? 3. Dobro, koliko Ivana imaju? 1. Znači, nakon druge igre smo ipak u situaciji 1-1, a mi se možemo pripremiti za treću igru. U trećoj igri imate crtež raka i morate brojevima označiti pripadajuće dijelove tijela. Možete sada krenuti, a ja ću do tada porazgovarati sa Ivanom. Možemo spomenuti kad smo već kod dijelova tijela i rakova klješta. Čemu služe rakova klješta? Pa klješta rakovima služe za niz funkcija. Kao što možemo pretpostaviti, ona služe kako bi hvatali hranu i kako bi se branili od predatora. Ali isto tako, rakovi sa svojim klještima grade svoja skrovišta, a to su rupe u koritu rijeke. Dobro, možda možemo malo i pomoći našim učenicima dok odgovaraju na pitanja. Što je još od dijelova tijela raka bitno? Što bismo mogli izdvojiti osim klješta? Pa definitivno i stapkaste oči. Rakovi znači imaju sličan vid kao i kukci, sastavljene su oči od pojedinačnih očiju i dobivaju mozaičku sliku svijeta oko sebe. I oči su na stapkama, tako da mogu micati oko jedno od drugog neovisno. Dobro, kako napredujemo, račice i rakovi? Možda i ne moraju sve izvršiti. Ja ću se opet igrati pravog voditelja u kvizovima. 3, 2, 1, gotovo. Pokažite nam, dakle, što ste označili. Okreni, molim te, ploču. Evo, Ivana, možemo se zamijeniti za mjesta i možeš malo prokomentirati prvo račice. Dakle, dobro ste označile, ovdje je glava raka, prsa i ovaj tu dio je zadak. To nismo stigla. A, dobro, okej. To će vam Ivana progledati kroz prste, da, ja ne. Da, kroz prste, ipak sam gošća. I znači glava i prsa su spojene u strukturu koja se zove glavopršnjak, dakle tu bi trebao biti broj 3. Na zadku nalazimo začane noge koje rakovima služe za plivanje, na prsima nalazimo noge za hodanje, ovdje su klješta, nekako prva asocijacija na raka, a na glavi imaju stapkaste oči i antene. Ali Ivana, čini mi se kao polovično ipak rješenje, možeš se malo uputiti prema rakovima da vidimo kako su oni riješili? Pa mislim da se sve vidi. Ne znam, meni se ovako iz prve čini da su rakovi možda malo bolje. Meni se isto malo čini da su u prednosti. I u svijetu rakova moramo biti objektivni. Dakle, nakon treće igre čini mi se da je za rakove ipak 2-1. 2-1, da. Dobro, možete se pripremiti za četvrtu igru, a u četvrtom zadatku dijelovima račjeg tijela morate pridružiti odgovarajuću ulogu, a te uloge su obrana, možete mi pomoći malo, zatim kretnje i prehrana, vrijeme sad, a mi možemo malo
prokomentirati dakle te uloge, odnosno ono čime se rakovi bave, kako se hrane, kako se kreću i općenito što rade u slobodno vrijeme. Pa znači rakovi se kreću prsnim nogama za hodanje, začanim nogama za plivanje, već smo čuli hodaju prema naprijed, plivaju prema nazad. I eto, u slobodno vrijeme traže hranu, bore se međusobno ako su ratoborne vrste, traže partnera, dakle aktivan je život jednog raka u potocima. I to pogotovo noću. Pogotovo noću, a preko dana znači miruju. Odmaraju. Odmaraju preko dana. Opet jedna zanimljiva kombinacija. Kako napreduje rješavanje ovog zadatka? Sad ćemo dati 5, 4, hoće se ubaciti 3, 2, 1 i gotovo. Dobro. Molim vas i rakovi, podignite svoju pločicu. Ovaj put možemo krenuti od rakova. Dakle, dobro ste riješili. Čvrsti oklopi klješta, kao što pretpostavljamo, one služe za obranu raka. Za prehranu im zanimljivo služe ticala, jer na ticalima se nalaze osjetne stanice kojima rakovi primaju kemijske signale iz okoliša i tako traže hranu. Dok im za kretanje, naravno, služe začane noge, prsne noge i zadak. Tako dakle, svi točni odgovori. Sve točni odgovori. Je li ovdje bilo nekog varanja? Ne, nisam. Nije, dobro. Dobro, šalim se malo. Evo, možemo prokomentirati. Znači, opet dobro, klješta i oklop obrana, prehrana ticala i, znači, noge kretanje i zadak također. Što niste stigle vrlo vjerojatno riješiti, tako da rakovi su... Sad ćemo ipak progledati kroz prste. Nakon 4 igre, račice i rakovi 2:2. Može. To je točno, istinito. Istinito. I spremni smo za prilog, odlazimo na Koranu, a tamo nas čekaju Andreja i Sandra. Evo nas opet. Nalazimo se u mjestu Barilović, odakle smo doputovali sa Medvednice. Barilović se nalazi pored Karlovca. Nalazimo se ispred osnovne škole u Bariloviću, koja se nalazi tik iznad rijeke Korane. Upoznat ćemo profesora Darka Cerjanca i njegove učenike koji su jučer na rijeci Korani postavili vrše, pa ćemo ići s njima pogledati da li se nešto ulovilo. Evo, nalazimo se na rijeci Korani, a prije nekoliko dana smo postavili vrše i sada ćemo pogledati da li su se rakovi ulovili u te vrše. Ovo su lini vrše koje se koriste za lov rakova u većim vodotocima, znači na rijekama i jezerima. Evo, ulovili smo nekoliko rakova u vršu, a rakove vadimo tako, evo da im priđemo sa stražnje strane i lagano ih primimo za klješta, tako da vas rak ne uštipne, tako? Da li bi znali o kojoj vrsti raka se ovdje radi? Ja sam naučio da se ova vrsta zove signalni rak. Signalni rak je strana vrsta, što znači da njegovo prirodno područje rasprostranjenosti nije područje Hrvatske. U Hrvatskoj žive 4 domaće vrste, jednu ste već upoznali na Medvednici, to je bio potočni rak, druga vrsta je riječni rak i postoje još 2 vrste, to su bijelonogi i uskoškari rak. Signalni rak je rak koji potječe iz Sjeverne Amerike. On je unešen za potrebe uzgoja i vrlo brzo je pobjegao iz uzgojnih bazena i raširio se vodotocima u Europe i tako je dospio u Hrvatsku. U Hrvatskoj je prvi put zabilježen 2008. godine u rijeci Muri, a u rijeku Koranu ga je unio čovjek. Strane vrste koje uđu na neko područje mogu postati invazivne vrste. Invazivne vrste su one strane vrste koje razviju dovoljno guste populacije koje će izazvati neku štetu, bilo ekonomsku ili štetu u ekosustavu, poput uništavanja staništa ili potiskivanja domaćih vrsta. U ovom slučaju radi se o invazivnoj vrsti raka koja potiskuje domaće vrste rakova sa njihova staništa. U ovoj rijeci je živio i na nekim mjestima još uvijek živi uskoškari rak. Međutim, signalni rak zbog svojih svojstava potiskuje uskoškarog raka sa njegovog staništa. Signalni rak je tipična invazivna vrsta, što znači da ima svojstva prave invazivne vrste, a to su da je agresivan u borbi za prostor i hranu, vrlo brzo raste i stvara veliki broj potomaka. Zbog takvih svojstava
vrlo lako i brzo potiskuje uskoškarog raka sa njegova staništa. Na satu biologije naučili smo raspoznavati mužjaka raka od ženke raka. Mužjak raka na donjem dijelu zatka ima prvi par nogu preobražen u muške spolne organe kojima oplođuje ženku za vrijeme razmnožavanja. Ovu vrstu je vrlo lako razlikovati od domaćih vrsta zato što ima signal između pomičnog i nepomičnog prsta klješta. Taj signal je u obliku bijelo-plavog obojenja. Invazivne vrste se ne smiju premještati u vodotoke. Osim što signalni rak svojim agresivnim ponašanjem potiskuje domaće vrste, on je štetan i za ekosustav. Naime, signalni rak se ukopava u obale rijeka i na taj način izaziva eroziju i propadanje obala. Evo, kao što vidite, ženka nema prvi par nogu kao mužjak, ali i ostale noge na zadku služe za nošenje jaja od jeseni pa do proljeća. Na Korani ste upoznali stranu invazivnu vrstu signalnog raka. Mi putujemo dalje za Otočac, a vama u studiju šaljemo signalne rakove, pa pokušajte odrediti njihov spol. Ali prije određivanja spola moramo rakove izvaditi i staviti u akvarij. Ivana, kako se to radi? Možeš nam pokazati? Pa znači uhvatimo raka sa stražnje strane tijela, klješta mu ovako spojimo zajedno da nas baš ne ščapi i samo ga odložimo. A što bi se moglo dogoditi ako nas svojim klještima malo dodirne? A ništa, malo zaboli, oni nisu otrovni, tako da ništa zapravo strašno se neće desiti. Dobro, inače se za ovo koriste rukavice ili se ne koriste rukavice? Pa ne koriste se, mi astakolozi ne koristimo, navikli smo na rakove. Ali pazi, ovdje imam problem, vidim mi je ispao na leđe, je to problem, moramo ga vratiti. Ne, samo ga se okrene, ali može se i on sam okrenuti. Dobro, nama dakle nije bio problem, a sada zadatak za rakove i račice. Molim vas, izaberite po 3 raka za koja još ne znamo pripadaju li muškom ili ženskom spolu. To će biti njihov zadatak. Možemo dakle malo prokomentirati kako naši učenici hvataju rakove, jesu li dobro naučili lekciju? Je, dobro je. Nikog još nije ščapio rak. A kad smo već kod određivanja spola, postoji li neki poseban način kako se rakovi udvaraju račicama ili kako se možda račice udvaraju rakovima? Ipak se rakovi udvaraju račicama i to trenutno jer se rakovi u jesen razmnožavaju. Rakovi se zapravo bore za naklonost kako bi osvojili račicu i onda dolazi, kada račica odabere partnera, do oplodnje i onda ženka tokom zime i proljeća nosi ta jajašca na zatku i onda se u ljeto izlegnu mladi rakovi i već smo rekli bježe glavom bez obzira od svoje majke. Dobro, kad smo već kod obiteljskog života rakova, što se još događa kasnije? Tko se hrani s rakovima, čime se rakovi hrane, kako izgleda njihov život? Pa znači rakovi, iako imaju klješta i čvrsti oklop, oni su i dalje plijen drugim životinjama. Pa se njime hrane brojne vodene životinje, kao što su ribe, ličinke, kukaca, ali njima se hrane i kopnene životinje, kao što su vidre, kune i brojne ptice. Sad ćemo se zamijeniti za mjesta. Prvo ćeš pogledati, dakle, što su napravili naš tim rakova. Da smo sva 3 muška. Da, jeste provjerili ili samo zbog veličine? Ne, provjerili smo. Je, mužjak. Evo, možeš mi pomoći s ovim trećim. Isto je mužjak i možeš izvaditi ovog. Isto sva 3 mužjaka, bravo, dečki, sve ste super odredili. Dakle, sva 3 točna odgovora. Ivana, odmah na drugu poziciju. Da vidimo, cura, šta ste vi? Ovo je, čini mi se, ne, ovo je mužjak. Nije, ženka je. Dobro, sljedeći rak ili račica? I ova dva su mužjaka. Da? Da vidimo. Znači, ovo je mužjak. Nije, isto je ženka. Ili je to ženka da nije spojena? Isto je ženka, a ovo je mužjak. Iako smo na početku razgovora prognozirali da će račice možda biti uspješnije u poznavanju rakovljevog života, dogodilo se suprotno. Možemo čestitati rakovima ovaj put. Bravo, dečki, čestitamo. Mi ćemo zamijeniti pozicije, zato što je i naša Andreja zamijenila poziciju. Nalazi se u Otočcu, pa da vidimo što ima u rakovljevom životu u Otočcu. Pozdrav svima u studiju. Evo, nalazimo se u naselju Ličko Lešće, nadomak Otočca, u Centru za uzgoj domaćih vrsta rakova i školjki. Ovdje ćemo malo nešto ispričati o zaštiti rakova. Ovdje uzgajamo raka, koja je naša domaća vrsta i to je vrsta riječni rak. Riječni rak se uzgaja zato što su iz rijeka Like relativno nedavno nestale brojne populacije riječnih rakova i to uglavnom zbog bolesti koje se zove račja kuga i zbog uništavanja staništa i pretjeranog izlova. Zato ih mi ovdje pokušavamo
ponovno uzgojiti kako bi ih mogli vratiti u naše rijeke. Krenimo, pokazat ću vam bazene gdje uzgajamo rakove. Evo, iza nas možete vidjeti bazene u kojima uzgajamo riječne rakove. Riječni rakovi se uzgajaju na način da smo prošle godine ženke sa jajima rano u proljeće donijeli iz prirode u ove bazene. Početkom ljeta su se izlegli mladi rakovi iz jaja ženki, pritom smo ženke uklonili iz bazena kako bi mladi ostali sami, jer ženke rakova naime vrlo često pojedu svoju djecu. Nakon što su mladi ostali sami, rasporedili smo ih u različite bazene. Dio bazena je vani, dio bazena je pod plastenikom, kako bi dobili različitu temperaturu vode, jer želimo vidjeti koji su uvjeti najbolji za uzgoj rakova. Dio rakova je na nižoj temperaturi, vani, a dio rakova je pod plastenikom unutra. Također želimo istražiti koju hranu najviše vole, odnosno od koje hrane najviše i najbrže rastu. Zato dio rakova hranimo povrćem, mrkvom, graškom, a dio rakova hranimo hranom životinjskog podrijetla kao što su na primjer pileća jetrica. Svaki mjesec izmjerimo njihovu težinu i prirast ukupne dužine tijela kako bi vidjeli koji rakovi brže rastu. Ajmo pogledati kako to izgleda u bazenima. Evo, nalazimo se ispred vanjskih bazena. Pričali smo na Medvednici, na potoku Bliznic, da rakovi preko dana se sklanjaju i koriste zaklone, a preko noći su aktivni. Kako bismo rakovima u bazenima pružili zaklon, u bazene smo stavili cigle koje imaju šupljine u koje se sklanjaju rakovi. Evo, dakle, ovo je vrsta riječni rak koja se razlikuje od potočnih rakova koje ste upoznali na Medvednici u potoku Bliznic. Riječni rakovi, za razliku od potočnih rakova, najčešće žive u većim rijekama ili stajaćim vodama, dok je za potočne rakove karakteristično da žive u potocima na većim nadmorskim visinama. Ovo je vrsta, dakle, riječnog raka koja je stara samo 2 godine, pa je stoga veličinom slična potočnom raku. Međutim, oni mogu narasti do veličine od 10 do 15 cm. Evo, nalazimo se pod plastenicima, znači u unutrašnjim bazenima u kojima je zbog toga što su pod plastenikom temperatura nešto niža nego temperatura u vanjskim bazenima. Tijekom 2 godine uspoređujemo prirast rakova koji se nalaze u bazenima pod plastenikom s onim rakovima koji se nalaze u bazenima na vanjskoj temperaturi vode. Kao što vidite, ovi rakovi su poprilično narasli. Evo, ovdje se nalazimo u laboratoriju Centra za domaće vrste rakova i riba krških voda. Ovdje se nalaze moji kolege astakolozi koji upravo važu i mjere rakove koje uzgajamo već 2 godine. Moj kolega Goran će vam ispričati nešto o rezultatima naših istraživanja koje provodimo već prethodne 2 godine. Uđemo unutra. Ovdje mi mjerimo dužinu i težinu malih rakova, to su 2-godišnji rakovi, prvi uzgojeni u umjetnom uzgoju u Hrvatskoj. Ispitujemo, odnosno istražujemo da li određena vrsta hrane, biljna ili životinjska, utječe na njihov rast i koja im pogoduje. I da li viša temperatura, u slučaju viša temperatura i prehrana mesnog porijekla im je bolja i bolje napreduje, što možemo vidjeti. Nadamo se da smo vas zainteresirali za slatkovodne rakove Hrvatske, da ćete se pridružiti istraživačima astakolozima i štititi naše rakove. Pozdrav! I dakle, bilo je to sve u današnjem školskom satu, astakološkom školskom satu. Čuli smo da rakovi ne komuniciraju elektroničkom poštom, ali vi nama možete poslati sve što vas zanima na školski-sat@hrt.hr. Potražite našu emisiju među emisijama na zahtjev na portalu HRT-a i možemo se naravno družiti na Facebooku. A za kraj, jedan zajednički račiji pozdrav, 3-4 sad. Bog, bog.